Bravo! Evo ga, prva kosa je u zraku. Vinko će čak Minar. Skoro ćemo dobiti vrijeme, jedan veliki pisak za njega. Mada, još jednom moramo reći, ona pravila koja su imali priliku čuti, dakle su kažko povjerenstvo će kasnije odlučivati u tome. Ali evo, vidjeli smo da je Vinko Čičak Minara prvi skosio. Sad očekujemo imaju Vojča Čibaru i Morana Sladojevića. Koji bi mogli uskoro... Hvala ti kos, nikad slovi ja bi dao. Iz Mrkonjić grada. To su ti ljudi koji su dugo vremena u vrhu posljednje ugljena kongresa. Posljednjih 15 godina sigurno obilježili svoj dobro. Dobro, Đogi, je nešto dobro tu. Hoće ima ono, ali ne znam kako ovo je tamo. Ajme, pa ima ono.